Dobrodošli na jubilarnu 10. noć knjige. Ja sam Jelena Derenčin iz knjižnice Dugave u Novom Zagrebu. Danas je s nama Svetlana Grubić-Samaržija, povjesničarka umjetnosti i prevoditeljica s nizozemskog i engleskog. Prevoditeljski posao nama ljubiteljima knjiga otvara jedan svijet koji bi nam inače ostao nedostupan zbog stranih jezika na kojima su knjige napisane. Na prevoditeljima je velika odgovornost, jer prevesti knjigu nije samo tako. Svetlana, možeš li nam molim te reći nešto više o prevoditeljskom poslu? Da, dakle, kao što ste rekla, to je vrlo odgovoran posao i zahtjevan. Naravno, podrazumijeva se da odlično poznajete izvorni jezik i kulturu, ali isto tako jednako je važno odlično baratati materinskim jezikom. Ja bih rekla da zahtjeva maksimalnu koncentraciju i da isto tako vrlo često zna biti jako samotan, jer cijelo vrijeme ste samo vi i knjiga koju prevodite. Dakle, nema tog nekakvog dinamičnog poslovnog okruženja. Međutim, ono što je za mene najljepše u tom poslu, to je istraživački rad koji taj posao podrazumijeva. Naime, svaka knjiga koju prevodite je drukčija, dakle ona ima nekakav svoj život i zahtjeva drukčiji tip istraživanja. I ja zapravo sa svakom knjigom naučim nešto novo, bilo da je riječ o nekim povijesnim okolnostima, političkim previranjima, geografskim posebnostima ili nešto sasvim deseto, na primjer nekakav psihološki fenomen koji mi je pomogao da uđem što bolje u karakterizaciju likova, ali dakle, to učenje je ono što mene u tom poslu pokreće. Prevela si brojne knjige. Koje su ti ostale u najljepšem sjećanju i zašto? Tu imam neke knjige, pa jedna od mojih najdražih knjiga koje sam prevela je Dnevnik Anne Frank. To je jedan od mojih prvih prijevoda. Dakle, to je prvi prijevod s nizozemskog jezika. Meni je jako drag jer sam tu knjigu čitala u nekakvom formativnom razdoblju, dakle tamo negdje sa 11-12 godina i smatram zapravo da bi sva djeca u toj dobi trebala pročitati knjigu, da vide dakle kakve su se strahote u povijesti dogodile, ali dakle sve to napisano na način koji je njima blizak i da se tako što u budućnosti nikad ne ponovi. Još jedna knjiga možda s engleskog koju sam prevodila, to bi bila knjiga Vila Gomperce, Što gledaš? Meni je draga iz tog razloga što sam u njoj spojila svoju povijesno-umjetničku struku i engleski jezik, jer dakle, knjiga govori o 150 godina moderne i suvremene umjetnosti na jedan zanimljiv, anegdotalan način. Dakle, nije riječ o puno činjenica, nije pisano suhoparnim jezikom, nego na jedan vrlo pristupačan način. Za preporuku je svakome, dakle, i ljubiteljima povijesti umjetnosti i studentima, ali dakle, i svim onima koji žele razumjeti suvremenu umjetnost i razvoj apstraktne umjetnosti. Hvala ti. Tema ove noći knjige 2021. je Ljekovita moć knjige. Svetlana je 2020. s nizozemskog prevela knjigu Ljudski rod, povijest čovječnosti, Rutgera Brechmana, koja mi je prva pala na pamet kad sam čula za temu ove noći knjige. Ta knjiga zarazila me pozitivom. Zašto je ova knjiga ljekovita, Svetlana? Da, dakle, evo tu imam Ljudski rod. Pa knjiga je ljekovita zato što polazi od jedne, kako sam autor kaže, radikalne ideje, a to je da je većina ljudi zapravo sklona dobru. Što to znači? Dakle, on tvrdi i navodi niz primjera da će čovjek u kriznoj situaciji postupiti humano, odnosno da će pomoći drugima oko sebe i da će ono najbolje izaći na vidjelo. Kako smo se mi u 2020. nažalost našli u brojnim kriznim situacijama, dakle, tu su bili lockdowni, potresi, a ja sam ju prevodila baš u tom razdoblju. Meni je pomogla da prebrodim to razdoblje, dakle, jer nudi jedan novi stav, dakle, o cijelom čovječanstvu. To potkrepljuje zapravo nizom primjera i nizom dokaza. Znači, nije sad autor naivan i tvrdi nešto bez nekakvih uporišta, nego zaista, dakle, te njegove teze se mogu vidjeti u niz situacija.
Tako da eto, znači knjiga je zaista imala ljekovit učinak na mene, međutim treba napomenuti da to nije knjiga samo pomoći, nego knjiga koja zaista čovjeka dok je čita tjera na razmišljanje i zapravo da sagleda stvari iz drugačije perspektive. Iako knjiga ima preko 500 stranica, ona se doslovno proguta, jer je pisana vrlo razumljivo i odlično je prevedena, pa rečenice samo teku. Kao što si već rekla, autor polazi od vrlo jednostavne, ali moćne izjave, a to je da je većina ljudi dobra. Revolucionarno prekida s tradicijom etiketiranja ljudi kao sebičnih, pohlepnih i nepovjerljivih. Drago nam je što autor navodi toliko primjera, toliko različitih situacija, pozitivnog razmišljanja i djelovanja i tako potkrepljuje svoju teoriju. Koji su primjeri tebi bili najdojmljiviji? Pa, dakle, knjiga ima 18 poglavlja, kao što si rekla, zaista je dugačka, međutim, isplati se pročitati jer svako poglavlje nosi nekakvu drugu životnu situaciju, bilo da je riječ iz povijesti, filozofije ili nekih drugih okolnosti, kako je ta 2020. bila zaista krizna i puna stresa i tih traumatičnih iskustava. Meni je bilo zanimljivo čitati o tome kako on opisuje ljudske reakcije u sličnim, recimo, prirodnim nepogodama. Tako navodi primjer uragana Katrina ili recimo zanimljivo mi je bilo njegovo istraživanje o slučaju kada su se dječaci iz Australije nasukali na jednom tihom otoku, na pustom otoku u Tihom oceanu. On ih je pronašao nekoliko desetaka godina kasnije. To su sada već stariji ljudi, dakle, zanimalo ga je što se točno događalo na tom pustom otoku, naime, jer on je kao mladić autor je čitao, dakle, knjigu Gospodar muha i tamo je u sličnim okolnostima, dakle, grupa dječaka se našla na pustom otoku i sve je krenulo prema zlu. Njega je zanimalo što bi se dogodilo u stvarnom životu. I napravio jedno vrlo opsežno istraživanje i iz razgovora, dakle, sa tim starijim ljudima je saznao da su se oni odlično slagali, da su si pomagali i da nije bilo, dakle, ništa slično hororu koji se događa u knjizi Gospodar muha. Zanimljivo, da. Zanimljivo je i koliko se krivih informacija ukorijenilo zbog netočnih navoda u medijima i knjigama koje poslije nitko nije ispravljao, a stvorile su predrasude koje su se nažalost prenosile dalje. Upornost autora da otkrije te neke povijesne zablude je zaista pohvalna. Reci, je li bilo nešto što te iznenadilo, što si saznala? Da, zapravo to mi isto bilo jako zanimljivo. Naime, autor je u jednom od pogleda napisao da on kao osoba koja zapravo tvrdi da je čovjek sklon dobro, odnosno da je po prirodi dobar, najviše mora pisati o zlu. Naime, dakle, optužili su ga kolege, prijatelji, neki drugi znanstvenici, da postoji, dakle, niz eksperimenata koji potvrđuju da je čovjek po prirodi zao. Tu je prvenstveno riječ, dakle, o nizu istraživanja iz 1960-ih, kada se pokušao objasniti holokaust i strahote Drugog svjetskog rata, pa su sociolozi, psiholozi, dakle, htjeli pokazati da u svakom od nas čuči nacist i da ćemo u sličnim okolnostima, dakle, isto postupiti. Rutger Brechmann, dakle, se nije mogao pomiriti zapravo s tim tvrdnjama i on je te neke poznate eksperimente iz povijesti psihologije i sociologije detaljno analizirao i zapravo došao do zaključaka da se ispitanicima manipuliralo, da su se činjenice izvrtale, a sve u svrhu, dakle, kako bi se došlo do tih zaključaka da je čovjek u biti zao. Recimo, tu sam puno toga naučila i dosta sam i čitala onda o tim eksperimentima i to je bilo jako zanimljivo. I meni isto. I još za kraj reći ćemo, znači možda se nećemo složiti baš sa svime što je autor ovdje napisao, ali u svakom slučaju vjera u čovjeka, u ono najbolje što možemo biti kada krećemo od toga da smo svi prije svega ljudi i da možemo postići toliko toga kad surađujemo, kada se ohrabrujemo i potičemo ono najbolje jedni u drugima.
jednostavno je predivna. Umjesto vijesti koje nas bombardiraju negativnim mislima i podacima, autor sugerira da postanemo suosjećajni i produktivni, da upoznamo svoje susjede i učinimo zajedno ovaj svijet boljim mjestom za život. Znači, pozitivno mislite, pozitivno djelujte i posudite knjigu. Hvala Svjetlana. Hvala tebi, Jelena.